Sudjelujemo u svemu i kako završimo. Ako od odraslih 2800... Adventu, jer upravo je po lijepom sunčanom vremenu adventska utrka u tijeku. Zapravo još nisu startali veliki, ali oni mali već su istrčali svoje dionice. Pa ćemo malo više o sportu razgovarati sa Zoranom Jendršićem, stručnim savjetnikom za sport i razvitak sporta u gradu Poreču. Dakle, malo evo da vidimo prvo o ovoj utrci koja je upravo sada. Vi znate čisto ove metraže koliko se trči. Pa u prvom redu pozdrav slušalcima Radio Centra. Evo danas po ovom prekrasnom vremenu krenuli smo sa dječjim utrkama. Za 20 minuta kreće start seniorske utrke. Uglavnom klinci su trčali u kategorijama prvi, drugi razred, treći, četvrti, peti, šesti, sedmi, osmi sa daljinama 200, 400, 600 i 800 metara, a seniorska trka je na daljini od 5000 metara. Izuzetno veliki broj sudionika, više od očekivanog, tako da smo zbilja sretni sa ovom današnjom organizacijom i brojem sudionika. Tih 5 kilometara, koji bi bio recimo rezultat koji se može ostvariti? Pa ovisi, ne znam točno koja je kvaliteta onih trkača, ali vidim da se spremaju, pa mislim negdje oko 20 minuta, 20 i par minuta da će biti najbolji rezultati. Dakle, prvi se mogu očekivati nakon starta za 20 minuta? Pa negdje oko 11, 20, 11 i 30 bit će trka gotova, najvjerojatnije. Pa reci nam malo još, dakle, kako je porošao sport u gradu Poreču što se tiče porečkih klubova, što su postigli, kako je to sve prošlo, je to bilo sve okej? Okay. Pa izuzetno smo zadovoljni, znamo i svi da je sport jedna perjanica grada Poreča. Imamo odličnih rezultata, evo mogu ovom prilikom u principu i najaviti Porečki dan sporta koji će biti 25. siječnja kad ćemo izabrati najbolje sportaše grada Poreča za ovu godinu, još nije protekla godina. Jesmo, već smo u problemima jer zbilja ćemo morati dobro prosuditi koga ćemo proglasiti najboljim. Od ekipnih sportova, rukometaša, kuglačica, zatim individualnih sportova u ritmičkoj gimnastici, taekwondou, kickboksingu, zbilja imamo jedrenju što nikako ne smijem izostaviti, atletici, imamo zbilja odličnih rezultata i sada se zbilja bojim nabrajati jer najvjerojatnije bi nekoga i izostavio. Dakle, biti će teško naći najbolje sportaše, a isto tako tu su razne manifestacije za sve građane kao što i ova i svako može učestvovati, svako se može još uvijek i prijaviti. Točno, nažalost na ovu današnju se više nećemo moći prijaviti, ali imat ćemo slijedom ovoga, da reći ću, vremena, tijekom cijele godine imat ćemo još različitih manifestacija od zimske lige u trčanju, od polumaratona koju organizira Plava Laguna, od Europskog tjedna sporta, dječje olimpijade, dječjih vrtića, Poreškog delfina, a onda onaj vrh sportskih događaja slijedi u drugoj polovici godine kad ćemo imati veteransko hrvatsko prvenstvo svijeta, kad ćemo imati svjetsko prvenstvo u boksu do 21 godine za muške i ženske i možda će biti ona kruna svega u siječnju 25. godine rukometno prvenstvo. Evo, nažalost, nas dvojica smo zakasnili se prijaviti na utrku, štaman smo htjeli, ali što možemo, ćemo druge godine. Evo i glavni kandidat. A evo isto glavni kandidat za utrku. Turisti, evo, malo su malo stariji, ali svejedno može sudjelovati bilo tko.
Članovi kluba Jadran, pa koji su to članovi kluba Jadran, recite, dakle vi ste koja bismo rekli kategorija? Mi smo juniori, ima nas ovdje i dvije kategorije, juniori i kadeti. Dakle, inače i trčite na treninzima? Pa kad moramo, da, trčimo i na utakmicama isto. Kad morate samo? Pa da, ne bi baš. Koliko golova inače zabijate? Pa, i kako ste, u kojoj ste ljestvici zapravo, u kojoj ste ovoj ligi? Pa evo, ja ne zabijam inače puno golova, ali ima ovdje dečki što zabijaju, naravno. Nije bitno, treba i braniti, ne? Pa da, ja to... Na kojoj ste, u kojoj ste ligi igrate i kojem ste mjestu ljestvici? Pa drugi smo, treći smo, drugi smo. A prvi? Pri vrhu smo uglavnom. Pri vrhu. I sad da ćete isto trčati, pretpostavljam da ćete i vi neke rekorde obarati. Da, sigurno, dečki su ovdje došli pokazati šta znaju i došli su ime kluba pokazati, naravno. Evo, pokazat ćemo i dečki koji su se sakrili, jer inače se boje pričati, ali ti se, samo reci kako se ti zoveš. Ja sam Lukas. Evo, ti si dakle kapetan ekipe sada, danas, momentalno. Može. Evo, hvala ti. Evo, malo glazbe iz našeg studija. Evo na mjestu događaja na Poriškom adventu, tu je jedna velika skupina koju možete vidjeti preko našeg Facebooka, to su pazinski sprintići, kako se to kaže točno? Pazinski sprintići. Koliko vas ima i što inače radite, gdje sprintate? Sprintamo sve posvuda, evo, većinom u Pazinu treniramo, ali evo, idemo po tim trkicama po Istri i šire. I kako se uspijemo dogovoriti, evo, danas ne znam točno koliko nas je danas, ali evo, jedno 20-ak će nas biti, jel da, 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 aj da, imali smo i predstavnike. Imate i male. Tako, imamo i male, svih uzrasta. Vidim, već su medalje zlatne tu. Jesu, da, da. Čast, koji su vam rekordi, recimo najduže staze? Najduže staze, što smo imali, imamo maratonske duljine, da, maratone, polumaratone, trailove isto razne. Jeste prvi put došli ovdje na Porečku adventsku? Ne, neki da, neki su već bili. Dakle, česti ste gosti. Jesmo, ma da, to nam je tu doma, pa. Hvala, možda neki pozdrav ovako, općenito. Ko je najbolji? Pazinski sprintići! Evo, doznali smo koji su i najbolji, hvala lijepo. Imat ćemo jednu službenu fotografiju, ovo ćete se samo... Reci. Još trenutak strpljenja. Ja sam je snikala tamo, onda gdje negdje... Evo, ljubav za vas molim, idemo, svi ruke gore. To. 8, 7, dajte da vas čujem, 6, 5, 4, 3, 2, 1, start, sretno! Adventskog kralja nije to bio slučaj, jer evo ga, stiže nam. Velika konkurencija za ova dva natjecatelja, svaka čast. Dakle, Edi Pašić i Matija Lisac u cilju. Njihovog. Evo i dalje, stižu, ozbiljni trkači sa ozbiljnim vrhom. Znači, na mjestu gdje su bile prijave, buče i voda. Bravo, čestitamo svima. Bravo, evo nas u 21. minutici. Come from Cotton Eye Joe. Get out of Cotton Eye Joe. I've been married long time ago.